Evo nas ponovno zajedno, sada već u trećoj sezoni bijelo-plavog 11-terca i posebno mi je zadovoljstvo sve vas skupa iznova pozdraviti. Papiri oko mene, laptop, treba dosta toga odraditi i ne može se samo snimati izvan ureda za bijelo-plavi 11-terac. E baš zato smo kompletirali, pojačali našu ekipu i već ovaj puta ćete upoznati neka nova lica i imena. Dragi gledatelji, Miha je već spomenuo novo lice. Novo lice sam ja, moje ime je Toni i družit ćemo se svaka dva tjedna. Stoga dajte mi priliku, ali ne bi duljio sada i pogledamo onih najbitnijih 11 minuta. Uzbudljivo ljeto i sjajna atmosfera u gradskom vrtu, te neviđeni vlog iz Glasgowa. Pogledajte upravo sada. U iščekivanju serije teških, ali i vrlo izazovnih utakmica koje ćemo imati u završnici jesenske polusezone, prisjećamo se opet vrućeg nogometnog ljeta. U kvalifikacijama Europske lige prvo smo u dvostrukom ogledu bili bolji od moldavskog Petrokuba, a potom nam je ždrijeb dodijelio slavni Rangers koji je krajem srpnja gostovao u gradu na Dravi. Opet je bila lijepa navijačka atmosfera u gradskom vrtu i samo nam je malo više sportske sreće u brojnim prigodama nedostajalo da ostvarimo priželjkivano te lakše dočekamo uzvrat na uzavralom Ibrexu. Sami uzgajamo hranu za svoje životinje. Znamo točno što je u svakom našem proizvodu, jer je važno što jedete kako biste i vi živjeli zdravo i dobro. Vjerujemo u Slavoniju, vjerujemo u dobro. Obožavam picek s mlincima, vozim Volkswagen i volim haklati. Pokušajte pogoditi tko sam. Saznajte u sljedećoj rubrici.
Evo nas u kvizu Pogodit ko sam. Mirko Marić i Gabriel Boban, dečki spremni? Spremni. Da vam samo pojasnim, postavljam pitanje, ne morate ga ni saslušati do kraja, ako mislite da već znate odgovor, stisnut ćete ovu lopticu i dati mi do znanja da želite prvi odgovarati. Onaj ko ne pogodi, naravno suparnik, ima pravo odgovoriti na isto pitanje i osvojiti bodove. Dogovoreno, sve jasno? Može. Evo vam loptice. Krećemo. Obožavam piceka s mlincima, vozim Volkswagen. Mirko Marić. Terobot. Petar Bočko, tako je. Idemo na pitanje broj 2. Igrao sam Bundesligu i to u debiju protiv Bayerna. Ja sam... Gabriel Boban. Ne znam. Idemo do Mirka Marića. Hvala Petre. Igrao je Bundesligu, ali ne u debiju s Bayernom, Marijan Čavar. Pitanje broj 3. Prije treninga obavezno potrošim cijeli deep relief na zagrijavanju. Ja sam... Lopa. Odgovor je točan, Dmitro Lopa, poen za Gabriela Bobana. Pitanje broj 4. Zabio sam 13 golova u 15 utakmica i bio najbolji strilac HNL-a na kraju polusezone. Ja sam... Muzafer Ejup. Odgovor nije točan. Mirko Marić. 13 od 15. Imaš još 5 sekundi. Zoran Zekić. Zoran Zekić, odgovor je točan. Pitanje broj 5. Kratko sam u Osijeku, a podijelio sam već više od 15 dresova. Ja sam... Mirko Marić. Henti. Odgovor je točan. Ezekiel Henti. Pitanje broj 6. Zabio sam prvi gol u kupu ove sezone. Ja sam... Marko Pervan. Marko Pervan. Još jedan točan odgovor. Sljedeće pitanje. Obojica ćete morati odigrati još puno, puno utakmica da se približite mojoj brojci od 243 nastupa za NK Osijek. Ja sam Mirko Marić. Tomislav Šoš. Tomislav Šoš. Pobjednik je Mirko Marić i evo, kviz je završen. Čestitke obojici. Svaki čas, brate. Ne, stvarno je bilo teško. Čestitam tebe. Od onih najmanjih pa do onih malo većih vrtičaraca, svi sa veseljem posjećuju gradski vrt. Kako to izgleda? Pa pogledaj. Već ste mogli primijetiti kako naš klub ima poseban odnos prema djeci, a poglavito najmlađim. Često su nam gotovo svakog tjedna u gostima polaznici osječkih dječjih vrtića s kojima je na stadionu uvijek zabavno, veselo i zanimljivo. Želimo im što jednostavnije približiti NK Osijek i potaknuti ljubav prema bijelo-plavima i našem gradu općenito. Znamo da se od malih nogu počinje navijati, a mnogi će od tih mališana kada dođe vrijeme zasigurno biti i na tribinama. Treba im stoga dosta toga pojasniti i pokazati da bi nam jednog dana bili pravi i vjerni navijači. Nova sezona, stara pravila. Bijelo-plavi jedanaesterac opet daruje svoje gledatelje. Komentira ovaj video jer najmaštovitiji, najoriginalniji, najbolji komentar dobit će upravo ovaj ovdje šal. Prije utakmice s Dinamom naši igrači dobili su zadatak da vam pošalju SMS. Kako je izgledalo snimanje toga, pogledajte. Ma ne. Ajde, mi se dobijemo to prvo. Pit daješ ovdje. Se osjeki.
Ako vas zanima kako je to sve ispalo na kraju i želite pogledati cijeli video, kliknite ovdje. Eto, dragi gledatelji, to bi bilo sve u ovoj epizodi Bijelo-plavog 11 terca. Vidimo se za 2 tjedna gdje vas ujedno očekuje i nova epizoda. Pozdrav!